Robotičari iz ekipe Regoč koji pohađaju osnovnu školu Ivane Brlić-Mažuranić oduševili su sve na zagrebačkom natjecanju First Lego Liga, a sada su to svojim izumom napravili i na regionalnom natjecanju u Sloveniji. Tamo je solarni punjač za mobitele koji služi da bi na nekim javnim mjestima ljudi mogli napuniti mobitel za neke hitne slučajeve, na primjer, ili kada će im biti potrebni. U sefu se nalazi USB-C kabel za Android i Lightning cable za iPhone usera. Natjecatelje se ocjenjuje kroz 4 područja, a njihov mentor ističe da su najveći iskorak poslije zagrebačkog natjecanja napravili u prezentaciji projekta. Pa evo, jako smo puno radili na prezentiranju samog dizajna robota. To je bilo puno bolje u odnosu recimo na Zagreb. Na samom projektu smo radili unapređenja vezano uz same upute korištenja, tako da smo nadodali još druge upute na drugim jezicima, kao što su engleski i slovenski, s obzirom da smo bili u Sloveniji na natjecanju. Natjecanje je vrlo složeno, ima četiri skupine ocjenjivanja. Prvo je ovaj projekt koji smo izradili, znači našeg solarka. Tu se ocjenjuje na koji način je izrađen projekt. Moram napomenuti da je naš projekt, zapravo mislim čak da jedini u Zagrebu i u Ljubljani bio koji je stvarno funkcionalan. Sve ostali projekti su bili nekako više teoretski. Drugi dio je robotska igra, dakle učenici imaju ovaj stol kao što je i ovdje kod nas, s time da imaju zadano vrijeme 2,5 minute za odraditi maksimalan broj misija. To sve moraju naravno isprogramirati. Treći dio je prezentacija samog robota, odnosno na koji način su oni izdizajnirali robota i robotske nastavke. Tu je također bitno za napomenuti da oni cijelog tog robota od Legića zapravo grade iz svoje glave, odnosno iz nekakvih ideja koje negdje vide, nema direktnih uputa kako se to izgradi. Tako da je to jako velika i jako zahtjevan rad. I zadnji dio je njihova međusobna komunikacija, znači čak ih gledaju tijekom cijelog natjecanja, primjerice u Zagrebu i Ljubljani, to natjecanje je trajalo ujutro od 9 pa do popodne 5, znači cijelo vrijeme suci hodaju kroz hodnike, dolaze od štanda do štanda, ocjenjuju na koji način se ekipa ponaša, tako da je stvarno jako kompleksno natjecanje. U osnovnoj školi Ivane Brlić-Mažuranić vrlo su ponosni i sretni zbog uspjeha svojih robotičara, koji su pokazali da je osnivanje ove grupe te ulaganje u njih bilo izuzetno opravdano. Mi smo na inicijativu i roditelja pokrenuli, uključili se u First Lego ligu, natjecanje koje je spoj robotike i Lego kocaka i koje je u organizaciji Hrvatskog robotičkog saveza. Naravno, u zadnje vrijeme puno se pridaje važnosti STEM području, robotici, informatici, i ovdje su učenici se našli i razvijaju svoja znanja i vještine koje će i kasnije moći implementirati i koristiti i u svakodnevnom životu i budućnosti u svojim zanimanjima. Pričaj mi, kako si ti zavolio robotiku, zašto si se priključio ovoj grupi, što te privlači? Na početku sam mislila da ćemo se upoznati i da ćemo biti dobra ekipa, i odnosno tu sam došla samo zbog prijateljstva. A što ti, zašto si zavolio? Pa zato što slažemo legiće i puno se družimo i takve stvari. Osobno volim programiranje i sve stvari vezano uz informatiku i to. I pridružio sam se zato jer sam i kao mali gledao robote i vidio sam kakva je grupa, da se vole družiti to. Zato što mi je bilo zanimljivo i ja se volim na različite aktivnosti priključivati i baš mi je bilo kao zabavno da bi išla. Sestra je prije išla na robotiku, a sad je već u srednjoj školi, pa to mi je bilo cool kako je ona išla i radili su robote od Legača, pa sam ja htio. Rekao sam svom tati koji je naš mentor da ja želim ići na robotiku i biti dio tima. I baš mi je fora ovdje, naš tim, baš se dobro slažemo. To je polučilo i dobre rezultate. Evo, u Sloveniji ste bili prvi, idete u Maroko. Kako se osjećate radi toga i što očekujete? Pa očekujemo barem da budemo visoko plasirani, da ne budemo barem prvih za njih 50 država, da budemo dobro. A jako sam sretan. Osjećam se uzbuđeno i očekujem najbolje moguće. Vrijedni robotičari u Maroko putuju 17. svibnja, a vraćaju se 22.
Zagrebačka županija i općina Brdovec financijski su pokrili po trećinu projekta i puta, dok se za preostalu trećinu sredstva još uvijek prikupljaju na broj računa koji možete pronaći na stranicama osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić.